Kad je došlo vrijeme da Josip i Marija dođu na obred čišćenja, Mojsijevu zakonu odnijeli su ga u Jeruzalem. Predali su ga Gospodinu, kako je zapisano u Gospodinovu zakonu. Svako muško novorođenče bit će posvećeno Gospodinu. Učinili su žrtvu u skladu s onim što je rečeno Gospodinovu zakonu, par grlica ili 2 mlada goluba. U Jeruzalemu je živio čovjek imenom Šimun, pravedan i pobožan, koji je iščekivao spas Izraela. Sveti duh koji je bio na njemu objavio mu je da neće umrijeti prije nego vidi Gospodinova pomazanika. Vođen duhom došao je u hram. Kad su roditelji unosili dijete Isusa da obave sve što zakon propisuje, Šimun ga je primio u naručje, blagoslovio Boga i rekao: Gospodaru, sada otpuštaš svoga slugu u miru, onako kako si i rekao. Moje su oči vidjele tvoje spasenje, koje si spremio pred svim narodima, svjetlo koje će tvoju volju objaviti poganima, na slavu tvoga naroda Izraela. Isusov otac i majka čudili su se svemu što se o njemu govorilo. Šimun ih je blagoslovio, a njegovoj majci Mariji je rekao: On je određen za uništenje i spas mnogih u Izraelu. On će biti Božji znak koji će mnogi osporavati, tako da se otkriju mnoge skrivene misli, a tvoju će dušu probosti mač.